dobar vam dan i dobrodošli u novi Infopunkt. U novoj emisiji bavili smo se temom Zaprešićke tržnice koja redovito prokišnjava. Posjetili smo i Centar za mladež Zaprešić koji, iako iza sebe ima gotovo 20 godina uspješnog rada, i dalje djeluje u premalom prostoru od svega 50 kvadrata. Isto tako donosimo i kako napreduju radovi na južnoj obilaznici i rotoru na Velikom vrhu. Zaprešićka tržnica već je duže vrijeme trn u oku brojnih građana, a posebno prodavača koji tamo svakodnevno prodaju svoje proizvode. Oni tvrde da je tržnica postala zaprešićko ruglo i da se u nju već 15 godina nije uložilo gotovo ništa. Jedan od najvećih problema, ističu prodavači, je prokišnjavanje krova. Svaki put kad padne kiša, prodavači na Zaprešićkoj tržnici moraju se snalaziti na razne načine da sačuvaju svoje proizvode. Pored cijelog krova, prodavači hranu koju prodaju od kiše moraju štititi suncobranima. Sve to je zato što krov prokišnjava na više mjesta, a osim manjih estetskih zahvata u zadnjih 15 godina, tvrde prodavači, nije se ništa drugo poduzelo po tom pitanju. Da mi nemamo ti suncobrana, nama bi potopilo bi nas, kao prvo potopilo bi nas, kao drugo fekalije koje ptići, recimo ptice koje ispuštaju fekalije, tu sa krova gore, to bi sve išlo po hrani. Mi smo jednostavno, ja znam da je to ružno, ali to je jednostavno, mi smo prisiljeni zato jer druge mi mogućnosti nemamo da se to na adekvatan način, da se taj plac uredi i da se krov uredi, mi ne bi trebali to imati. Upravo Renata već godinama traži obnovu tržnice. Smatra da je ovakva tržnica potpuno neprimjerena jednom gradu kao što je Zaprešić. A problemi su brojni. Krov prokišnjava, tu su recimo ptice. Ptice koje uništavaju, to se, mislim, mi jednostavno tu vjetar puše, snijeg. Nije to samo problem, recimo, ljudi koji tu prodaju. Tu je problem i ljudi koji kupuju. Zato je tu opasno i već opasno za živote ljudi koji kupuju. Evo, recimo, sad vam je zima, snijeg. Tu su dolje, recimo, ti, to su dolje, dobro, komunalci su postavili tepihe, ne? Ali to su pločice koje, mi smo sami bili svjedoci da su se već ljudi, 100 puta su se tu skoro ubijali, ljude smo dizali tu, recimo, po placu i takve stvari. 15 godina se nije investiralo, niti nijedne kune se nije investiralo, cijeli krov propada. Ljudi više nemaju na adekvatan, ova tržnica uopće nema nikakvih više uvjeta za rad. S Renatom se slažu i kupci koji ovdje nabavljaju namirnice. Pa, znate kaj, u Zagrebu ima, ajde, lijepi stvari, ja sam bila u Americi. Tamo vam je to nešto prekrasno, a gle, ovo, bojiš se da ti se bo zrušilo. I onda ja gledam pod noge, jel' bom pala. Te se tu malo spotakneš pa se tam. To nije u redu, jel to je? Ne bi rekla. Ja ne znam kako ovi ljudi tu rade, kako oni žive. Da li su oni zadovoljni? Oni plaćaju ovu placovinu, kak se to već zove, a niš im se ne radi. Grad je nedavno krenuo s projektom obnove tržnice. Za sad su obnovljene stepenice na južnom ulazu, a iz grada najavljuju da će uskoro započeti i s obnovom krova. Idemo u obnovu ovoga vanjskoga dijela, dakle gdje su klupe, i ovoga, jer ovaj drugi dio su etažni vlasnici koji moraju sami sebi svoje održavati svoje prodajne prostore. Problem je to što ovoga ne možemo nabaviti, odnosno u toku nabave smo onih stakala gore koje su napukla i čim dođu ta stakla, naručena su, onda će sukladno vremenskim uvjetima se krenuti u tu obnovu. Za obnovu je grad izdvojio više od 100.000 kuna, a osim stepenica i krova koji je najkritičniji, radit će se i drugi manji zahvati. Ta stakla će se zamijeniti, opraće se, odnosno uličit će se, kako kažu ovi koji su zaduženi za održavanje, ono što su golubovi uništili gore i to sve skupa malo da to lijepo izgleda. Uredit će se taj sanitarni čvor, uredit će se ulazci u tržnicu. No, međutim, limitirani smo prostorom i limitirani smo izgledom. Tržnica mora biti takva kakva je i uglavnom to će biti jedna šminka jer tu ne možemo intervenirati u prostoru nikako, nego to će ostati ovako kako je, ali bit će oličeno, osvježeno, popravljeno tako da bude, evo, higijenskije, čistije i ljepše. Dakle, čekaju se stakla, a zatim kad vrijeme dopusti, počet će radovi. Centar za mladež u Zaprešiću djeluje već gotovo 20 ljeća.
Brojnim programima i projektima udruga svakodnevno djeluje na dobrobit svih građana, a svojim uspješnim radom kroz godine se profilirala u jednu od najvažnijih gradskih udruga. No kako udruga sve više napreduje i raste, njihov prostor od svega 50 kvadrata postao je preskučen za sve aktivnosti. Centar za mladež Zaprešić je nevladina i neprofitna udruga koja na zaprešićkom području djeluje već gotovo dva desetljeća. Glavni cilj udruge je osigurati zdravi i kreativan život djece i mladih u gradu i omogućiti im zabavne i društvene aktivnosti. A da su u tome i više nego uspješni, govore i brojke. Godišnje u njihovim programima sudjeluje više od 7000 korisnika. Unatoč tome, centar nema adekvatan prostor za rad. Djeluju u staroj prizemnici od svega 50 kvadrata. Naime, već svi to dobro znaju da zapošljavamo 8 stručnih suradnika u našem centru, a radimo u prostoru nekih 46 kvadrata koji nam iz godine u godinu postaju još i manji jer se zatrpavamo nevjerojatnom administracijom. Međutim, nije to samo 8 zaposlenika koji svakodnevno rade u ovako malom prostoru, već je to recimo u prošloj godini 7351 korisnik je znači prošao kroz naših 13 programa i to jednostavno nisu uvjeti, nisu kvalitetni, nisu adekvatni uvjeti u kojima mi možemo raditi. Kada nam dođe veliki broj djece, u zaista ovako malom prostoru teško izrealizirati sve ono što mi želimo s njima napraviti. Mi svakako imamo volju, imamo želju raditi s djecom i mladima, međutim prostor nam ponekada zaista stvara te poteškoće da jednostavno nismo u mogućnosti. Nama je sljedeće godine 20 godina stručnog, kvalitetnog rada u gradu Zaprešiću i jednostavno smatramo da je sada vrijeme, da je zaista došlo vrijeme da se po pitanju kvalitetnog prostora poduzmu neke valjane mjere. Centar za mladež jedna je od najprofitabilnijih gradskih udruga. 3/4 svojih godišnjih prihoda ostvaruje prijavama na razne nacionalne i europske natječaje, a pomoću tih sredstva realiziraju se projekti i programi koji obogaćuju zaprešićki društveni život. Jasno je da imaju kvalitetne ideje, ali nemaju adekvatan prostor za njihovu realizaciju, ističu iz centra. Proaktivni smo, imamo inovativne ideje, inovativne projekte i jednostavno se javljamo na sve natječaje koji su u našoj domeni, tako i na nacionalnoj razini, na državnoj znači, ali i na neke druge fondove europske i dosta dobro prolazimo, imamo jako dobro, dosta smo uspješni u apliciranju, tako da osim grada Zaprešića koji iznosi neku četvrtinu naših ukupnih prihoda i ostvarujemo i sa regionalne i sa nacionalne i europske razine sredstva. Kao pozitivne primjere gradova koji su na odličan način riješili problem prostora za mlade, Klaudija navodi Veliku Goricu i Samobor. Primjer u Samoboru gdje sam ovo proljetos imala priliku biti na otvorenju, to je nešto fenomenalno. To su 1000 kvadrata izvanrednog prostora gdje stvarno mladi i djeca i mladi, ali vjerojatno i neke druge korisničke skupine mogu zaista kvalitetno provesti svoje vrijeme. To su prostori za udruge, za informatizaciju i tako dalje. A isto tako imamo primjeri u Velikoj Gorici gdje je grad iznajmio jednu ogromnu kuću u kojoj je također Centar za djecu, mlade i obitelj Velika Gorica funkcionira. I u gradskoj upravi svjesni su činjenice da je prostor Centra za mladež postao neprihvatljiv. Zamjenik gradonačelnika Alan Labus zato je najavio da bi centar već u idućoj godini mogao preseliti u novi prostor. To je na neki način jedna od ljepših vijesti za godinu koja slijedi. Vjerujem da ćemo u okviru prostora, nekada prostora komunalnog poduzeća Zaprešić, na poziciji Trga žrtava fašizma 8, red veličina 300 kvadrata, uspjeti smjestiti centar za mladež. No prvo se treba dogovoriti s komunalnim poduzećem koji je vlasnik tog prostora, ali Labus je uvjeren da to neće biti problem. Počeli smo pregovore sa Zaprešić d.o. otvrtkom i unatoč tome što postoje interesenti za najam ili kupnju toga prostora, komercijalnog karaktera, mislim da ćemo kao partneri Zaprešića d.o.
uspjeti dogovoriti nešto što je vrlo važno i predstavlja javni interes građana grada Zaprešića. Podsjetit ću, Centar za mladež je, ja bih rekao, stožerna udruga koja brine o potrebama mladih. Ovaj prostor, smatraju i u Centru za mladež, bio bi idealan. 300 kvadrata omogućit će im kvalitetnije provođenje brojnih aktivnosti. Ja mislim da bi taj prostor bio idealan za Centar za mladež. U principu lokacija nam se ne mijenja tako drastično i dalje smo tu u centru Zaprešića, što znači da smo dostupni svim našim skupinama korisnika. Mislim da bi taj prostor bio i više nego adekvatan, puno je veći, puno je primjereniji. Ono što je također problem centra za mladež, mislim, nama se zidovi raspadaju, imamo problem vlage u prostoru, tako da mislim da bi prostor komunalnog svakako bio puno bolji od ovog gdje smo sada. Moje iskreno mišljenje je da će zaista doprinijeti kvalitetnijem, još kvalitetnijem radu. Ja zaista smatram da mi držimo standard kvalitete rada, međutim, ipak kada vas je 8 u jednoj prostoriji, ipak i svi radimo 8 sati, zaista to nije primjereno, a isto tako bi puno više se aktivnosti moglo odvijati istovremeno kada bi prostor bio veći i adekvatniji. Dakle, Zaprešićka mladež u novoj će godini, po svemu sudeći, dobiti svoj zasluženi prostor. U Zaprešiću su trenutno u tijeku radovi na dvije kapitalne prometne investicije. Naravno, govorimo o južnoj obilaznici i rotoru na Velikom vrhu. Provjerili smo kako napreduju radovi i kad se može očekivati njihov završetak, odnosno puštanje u promet. Prije otprilike dvije godine započeli su radovi na dugo iščekivanoj južnoj obilaznici, a nedavno su završeni radovi na prvoj fazi. Radovi su kasnili zbog problema u tvrtki Viadukt, koja je bila izvođač radova, pa ih je preuzela samoborska tvrtka Hvar, koja je i dovršila prvu fazu. Radovi trenutno stagniraju, jer se do kraja godine očekuje raspisivanje natječaja za izvođača radova druge faze. Nažalost, izvođač radova je otišao u stečaj, te je za drugu fazu radova, koja ide u nastavku kroz Zaprešić, čitavim njegovom dužinom, tom čitavom dužinom ide cesta širine 4 trake, kao što je ovdje polaznu osnovu ima. Isto tako, nadvožnjak preko pruge kod Obrubića je sastavni dio investicije, ona je vredna 70 milijuna kuna. Očekuje se do kraja godine raspis natječaja i sljedeće godinu i pol dana izvođen radova. No druga faza, vjeruje Turk, ići će planiranom brzinom. Da se nije, nažalost, dogodio slučaj vezano u stečaj tvrtke Viadukt, ovo bi i radovi sada bili daleko u tijeku, ali jasno mogu konstatirati da kroz narednih godinu i pol dana ulazak u Zaprešić sa ove južne strane će biti primjeren europskim standardima, što će bitno utjecati kako na prometne gužve, ali tako i na sigurnost svih dionika u prometu. I radovi na rotoru su se odužili. Iako je njihov završetak bio planiran do kraja ove godine, rotor će biti pušten u promet u proljeće. Kao što se može vidjeti na terenu, radovi na izgradnju rotora na Velikom vrhu, dakle dionica Pojatno Zaprešić Pušća, su intenzivni. Ono što nas možemo reći da jedan veliki dio posla koji se odnosi na izmještanje različite vrste infrastrukture, odvodnja, vodovod, plin, struja, su dobrim dijelom napravljeni. Važna je to investicija, ističe Turk, vrijedna više od 5 milijuna kuna, kojom bi se trebala riješiti još jedna crna točka na zaprešićkim prometnicama. Sigurnost, s obzirom da je taj prostor crna točka u prometu, to je i razlog da se Hrvatsko ravnateljstvo policije, ali isto i Zagrebačka županija, uključilo u sufinanciranje, na čemu im, dakle, zaista toplo zahvaljujem. I veseli me da u proljeće ove godine investicija koja je vrijedna preko 5 milijuna kuna će bitno poboljšati sigurnost prometa i života svih nas, a napose mladih. I južna obilaznica i rotor, vjeruje Turk, jednom kad budu gotovi, imat će ključnu ulogu u budućem odvijanju prometa u Zaprešiću. I ovime smo završili još jedan infopunkt. Šaljite nam i dalje nova pitanja i gledajte nas ponovno za mjesec dana. Do tad, lijep pozdrav!